1600, što nam znači za rubnicu i ogle. Biće isto tako onak kupavo, ali trebalo bi izdržati. Ali to su iste vodostaje koje su propustili nasipi 2010. Ali smo rekli da su njegov grade. Sad ćemo vidjeti kako se sve podnoši. Dobro, to su opet, ovdje. Državna intervencija je tu sa dva čamca, oni će sve pomagati što treba. Znači, izlači se ove pse i... I dronom će snimiti. I dronom će snimiti. Aha, to je nekako... Prije svega moramo evo ovdje još pomoći vezano uz dopremu materijala. Isto tako palo ipak ponešto kiše i na karlovačkom području. Te količine oborina neće ugroziti grad Karlovac, ali ćemo ipak i dodatno ipak nešto veće količine vode unutar rijeke Kupe, koja će evo nešto od kojih količina voda doći u područje Petrinje i Siska, tako da ćemo i tamo imati isto tako još dodatne aktivnosti učvršćivanja nasipa i obrane od poplava. Hvala vam, cijeli jako dobro djelujete i smirujete ljude i baš ste onako kako treba surađivati. A ovo je meni jako malo zavirano, ljudi uvijek dođu, ljudi neće voliti, nema je pravo. Unako skruzo samo pravo. Ja sam vodi neki proračun, to mi je bilo, Ovdje napred, hajde malo. A bude on tu klikat, pa onda će se izadati. Ne može lagati, vidite ovdje gdje imamo. Vi ćete mogao odmoći. Nije auto, je lako.